Hrvatska je očitala lekciju europskim prvacima Španjolcima, na oproštaju od Minhena i u Keln putuje sa maksimalna 4 boda. Reprezentacija koja je na svjetsko prvenstvo ispraćena sa malim, skromnim očekivanjima, večeras se pokazala da je i dalje tu, u vrhu svjetskog rukometa. No puno je još... 23-19, velika pobjeda Hrvatske nad Španjolskom. Sa mnom je naravno izbornik Lino Červar i najbolji igrač utakmice Željko Musa. Izborniče, od 12. minute Hrvatska je vodila i na kraju slavila zasluženo. Pa mislim, sve čestitke dečkima, mislim da su herojski igrali, pobjedili smo prvaka Europe. A šta da vam kažem, toliko emocija kod tih ljudi koji su došli navijati iz Njemačke, iz Hrvatske, vidite, skud su sve došli, iz Hercegovine, ne znam gdje nisu došli. Eto, hvala im za veliku potporu koju su nam dali. Što se tiče napada, vrlo mudro smo igrali. Znali smo da mi moramo kontrolirati utakmicu, da ne smiju oni kontrolirati. Onda smo pokazali, sve smo pokazali. Mislim da, ali opet ja stišavam situaciju. Mi još uvijek nismo na olimpijskim igrama, mi još uvijek nismo u kvalifikacijama, mi još uvijek nismo ništa osvojili, ali idemo dobrim putem. Ću prijateljima koji navijaju za nas i našim gledateljima u Hrvatskoj reći da oni na hodniku se masiraju, leže po podu, nemamo primjerenu prostoriju pa smo prisiljeni da se sami snalazimo. Vidjeli ste gore na katu kakav je to život. To je život prijatelja, jer samo prijatelji mogu jedan drugome pomoći. Oni su stvarno prijatelji i uživam toj timskoj igri. I kad bi pogrešili, i neka pogreše, i neka rade šta god hoće, ali mislim da u naše domove u Hrvatskoj unašaju jedan optimizam, jedan pozitivnu emociju, a to je najvažnije. Ja stvarno ne znam šta da im kažem, nego stvarno mi ćemo sami odrediti koji će biti krajnji cilj. Sada nam je to prvi cilj, a ćemo vidjeti, nije još gotovo, igramo još teških utakmica, igramo i sa prvakom svijeta još, igramo sa Njemačkom, mislim to su Brazil odlična reprezentacija. Dakle, svaki naredni protivnik je težak i trebamo pristupiti sa puno ozbiljnosti, zalaganjem, ali jednako tako i da se taktički sluša, da igramo stvarno ono što se dogovorimo, a to oni rade. Presretan je recimo za maloga Željka Musu. On je mali, veliki je on Željko. Željko je danas pružio fantastičnu igru i mislim da sam zaista ponosan da ima ovako jednog borca kao što je Željko, a i sve druge, ali on je danas bio stvarno poseban, ali kažem, jaki smo dok djelujemo oko tim, jer je pojedinac kogod je dobar ne može biti kao 16 igrača. Prema tome, svi zajedno i možemo dalje. Iz njih ne bi nikako bilo. Bilo je i oni koji su mi tražili mikroskopom i pogreške, ali možda me to motiviralo. Ali mislim da stvarno se trudim, radim, znate kako, cijeli dan i noć hoću nešto u sebe uložiti i prenijeti na igrače, a nije lak život trenera, to je među nama manje zadovoljstva, više razočarenja. Vaš plan prema igračima smiriti možda euforiju ili... Da popijemo jednu pivicu i da se družimo i da se grlimo i da smo zadovoljni jer smo napravili veliku posao i ljude smo učinili zadovoljne koji se muče isto u inozemstvu, koji se bore za komad kruha, da održe svoju obitelj, dati im ovako jedno zadovoljstvo iseljenoj Hrvatskoj. To je stvarno nešto što je strašno, jako važno. Ovim navijačima što nas ovih zadnjih 7 dana podržavaju, još ćemo tu kao da je domaća atmosfera. Hvala im na tome. Sigurno da su nam puno pomogli u ovoj pobjedi. Da, mislim, imali su oni Vargasa, imali smo mi u Šegu, tako da nisu nas ni u tom pobjedili. Mislim, zaslužena pobjeda s koje god strane gledate. Pobjede, što Hrvatska može napraviti na ovom prvenstvu? Hrvatska se može boriti svaku utakmicu, Hrvatska će tražiti svaku utakmicu pobjedu, pa ćemo vidjeti šta će donijeti budućnost. Do sad smo pazili šta govorimo, izbjegavali tu euforiju, izbjegavaju Linu, izbjegavaju Musa. Međutim, nema više skrivanja, dečki. Pazi, mi smo stvarno širom odškrinuli vrata polufinala i to koliko god mi pokušali zanemariti i gurnuti tu ulogu favorita nekom drugom ne smijemo. Tu sam podcrtao 3 puta, obrana i cijela ekipa je odigrala kao jedan. Danas njihovu komunikaciju između vanjskog igrača i pivota smo blokirali u svakom trenutku. Njihov šut izvana koji smo znali da nema, eventualno Aleks Dušebajev i Dušebajev sa lijeve strane, njegov brat, nešto su možda mogli napraviti. Ovo je stvarno jedna utakmica koja je pokazala da borba i zajedništvo
mogu sve. Znači, mi smo dobili ovu utakmicu sa borbom, prvenstveno u obrani, gdje smo ostavili zadnji atom snage. Da se hvali ovim predivnim ljudima ovdje. Znači, dvorana je gorila od prve do zadnje minute, ja im skidam kapu. Hvala im. Znači, što se tiče stručnog stožera i njihovih svih poteza koji su do sada napravili, apsolutno kapa do poda. Ja sam bio prvi koji je bio kritičan nakon ovih pripremnih utakmica protiv Crne Gore i Italije, koje smo već zaboravili negdje. I misli se, pa oni idu na svjetsko prvenstvo, par dana prije svjetskog prvenstva, to mi izgleda nekako tromo, puno grešno. Znači, stvarno, utakmica je tekla savršeno. Jedna utakmica koju će se u budućnosti, budite sigurni, gledati kao primjer kvalitetne obrane, kao primjer pristupa i kao primjer jedne Hrvatske kako svi želimo vidjeti. Idemo mi. Presretni smo. I još jednom dok je tu, da čestitam kao najmlađem, bio je najmirniji, najhladniji u pravom trenutku i svaka čast. Se možeš prisjetiti, Valtere, kako je to raslo? Možeš povezati neku poveznicu? Sjeti se poraza protiv Argentine, molim te. Poveznicu mogu se povezati. Europsko prvenstvo u Švedskoj 16. Znači nismo ni došli, već smo spakirali stvari za kući. Nakon toga kvalifikacije su bile koje smo prošli nekako, pa recimo i suvereno. Poslije toga otišli u Portugal, svi su nas otpisali. Odlazimo ko mali siročad i ne znam kako bi to opisao, stvarno ko siročad. Na kraju prva utakmica Argentina, to nikad ne mogu zaboraviti. Poslije toga mučenje Saudijske Arabije, onda kad se otvorilo, vratili smo se stvarno ko heroji. Navijači kapa do poda, vjerujte da ste velika podrška dečkima u ovom trenutku, da to dečki čuju na terenu, bez obzira možda se ne obaziru na svakom trenutku. Međutim, kada ti čuješ da cijela tvoja dvorana stoji za tebe, taj huk, navijanje, to te gura naprijed. Završena je grupna faza na svjetskom poredak. Hrvatska je poslala definitivno poruku protivnicima i u Keln dolazi kao prva sa maksimalnim brojem bodova. Najviše, dakle, Hrvatska trenutačno prva sa 4 boda. Rekao sam i jučer, da me se krivo ne shvati, ja ne bi puno stvari napravio. Stvarno ne bi iskreno puno stvari napravio kao Lino, ali to što on radi, te poteze koje on vuče i svaki je dobar. Mislim da nije dobar, kritizirali bi ga mi prvi. Međutim, Lino, stručni stožer, od izbora igrača, od izbora obrane, od načina napada na protivničke obrane, 7-6 protiv Makedonije. Danas obrana gdje je uspio pogoditi tajming i uvjeriti igrače na način na koji će ih dobiti. Apsolutno sve, cijelom stručnom stožeru s na čelom kapa do poda. Tu nemamo jedne riječi zamjerke i volio bi da tako ostane u kraju. Njegovo iskustvo je nemjerljivo. Godinama je već u reprezentaciji. Osvojio je sve živo i to na ovakvim turnirima ne smijemo zanemariti, znači jako puno. On zna šta znači turnirski sustav, on zna šta znači pobjeđivati do kraja, koliko su važne te utakmice, koliko su važne te nijanse koje donose razliku i do sada apsolutno sve za 5.